Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Hrvatski grad Crikvenica. Grad Crikvenica nalazi se u Primorsko-goranskoj županiji u Hrvatskoj, a poznat je po veličanstvenom planinskom krajoliku i tirkiznom moru, nevjerojatne dubine. Čini se da ga je priroda stvorila samo s jednom svrhom, da vaš odmor učini nezaboravnim. Crikvenica je hrvatski toplički grad sa populacijom od 7000 ljudi. Smješten u zapadnom dijelu zemlje na Jadranskom moru u Kvarnerskom zaljevu. Grad se odlikuje slikovitim prirodnim krajolikom, jer se prostire u podnožju planina i morske obale, duljine 15 km. Zemljište na kojem se danas nalazi Crikvenica bilo je naseljeno za vrijeme Rimljana. I u ono doba bio je to značajan grad, jer je držao obranu s mora i ovuda je prolazila glavna cesta prema Dalmatinskoj pokrajini. Crikvenica je ljetovalište od 1890. godine. Njegov turistički razvoj započeo je odlukom nadvojvode Josipa, brata austrijskog cara Franje Josipa. Nadvojvoda je čak prva dva hotela nazvao po sebi i svojoj ženi, Erzherzog Josav, danas Terapija Pelis, i Erzherzogin Klotild. Nakon Prvog svjetskog rata Crikvenica doživljava procvat kao jedno od najotmjenijih jugoslavenskih ljetovališta. No, sada je uvelike izgubio nekadašnji šarm zbog izgradnje modernih hotela i visokih stambenih zgrada, koje se uzdižu uz more. Ovdje se praktički nema što raditi. Jedina zabava je sunčanje na šljunčanim plažama, koje se protežu sjeverozapadno od centra. Najprometnija ulica u gradu je Strossmayerovo šetalište. Ide od glavnog trga Nikole Cara uz more. Ima mnogo hotela, restorana i turističkih trgovina. U Crikvenici ima mnogo hotela, a namijenjeni su uglavnom turističkim grupama. Privatni hotel Crikvenica, Strossmayerovo šetalište 8, ima najbolju lokaciju, u samom centru grada. Sobe su tamo male i pomalo sumorne, ali sa svim sadržajima. Neki imaju balkone, s pogledom na more. Crikvenica je danas poznata po ljekovitom zraku koji je zasićen jodom, mikročesticama morske soli i aromom bora. Zanimljive gradske atrakcije su ruševine drvnog dvorca i zabavni park. Prirodno blago su slikoviti planinski obronci, s prekrasnim pogledom na grad i more, te veličanstveno jezero Tribal, omiljeno mjesto ribolovaca. Uz gradsku plažu, plaža Belastred još je jedno turističko mjesto, na kojem se tijekom godine održavaju brojna natjecanja u vodenim sportovima. A oni koji se vole opustiti mogu sjediti u obližnjim barovima, ispijajući lokalna hrvatska vina, dok promatraju vodene aktivnosti, što Crikvenicu čini jednom od najboljih destinacija za ljubitelje aktivnog ljeta. Crikvenička rivijera ugošćuje više od 250 festivala i događanja tijekom cijele godine, što je čini vrlo posjećenom. Glazbene ljetne zabave s lokalnim oblikom glazbe i plesa, jedriličarske regate, fantastične zabave i slično. Sve to čini Crikvenicu jednim od najboljih mjesta za posjetiti tijekom putovanja u Hrvatskoj. Stoliko sporta, zabave, kulture i povijesti, kao i jedinstvenim spojem sunca, čistog zraka i mirisa borovine. Crikvenicu ne mogu zaobići ljudi, koji zaista dobar odmor. Sve što trebate učiniti je spakirati kofere, rezervirati karte i odletjeti u ovaj mali gradić. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant sa 40 godina radnog iskustva u oblasti okultizma. Možete naručiti jednu od astroloških analiza koje on obavlja kao što su godišnji, ljubavni, bračni, poslovni, zdravstveni horoskop. Analiza sa interpretacijom je u pisanoj formi. Izrada horoskopa sa prognozama. Cijena je 200 evra. Kontakt emailzivotin@astrovojvodina.com.
Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.